Skupnik Josip Briški rođen je 7. ožujka 1992. godine u Zagrebu. Odrastao u Sesvetama gdje je završio osnovnu i srednju školu. U Hrvatsku vojsku stupa 3. studenog 2014. godine. Josip je bio pripadnik pukovnije veze, gardijske mehanizirane brigade te zapovjedništva specijalnih snaga. Čin skupnika promaknut je 1. srpnja 2017. Josip Briški bio je pripadnik 10. hrvatskog kontingenta u NATO misiji odlučna potpora u Afganistanu kao savjetnik specijalnih snaga, a preminuo je 24. srpnja 2019. godine od teških ozljeda zadobivenih tijekom napada na vozilo Hrvatske vojske u Kabulu. Osim vrlina koje krase hrvatskog vojnika, a to su spremnost i osposobljenost, imao i ono najvažnije, ljudske vrline koje krase istinskog domoljuba, prijatelja i čovjeka. Posmrtno mu je dodijeljena medalja NATO-a za sudjelovanje u misiji odlučna potpora, te je posmrtno odlikovan redom kneza Domagoja s ogrlicom. Naime, moj prvi dan kad sam preuzeo Ministarstvo obrane i dan je započeo tako da smo od jutra 7 sati Marko Polju na groblju zapali svijeće za skupnika Josipa Briške, znači prvu žrtvu hrvatskog vojnika koji je stradao u Afganistanu, znači izvan prostora Republike Hrvatske. Osim paljenja svijeća, davanje počasti, upoznao sam njegovu obitelj i evo i prijatelje. Osim profesionalnog puta koji je iskazao kao vojnik sa svom hrabrošću, svojom modernošću i načinom života koji je činio da hrvatski vojnik uistinu se osjeća dostojanstveno, vidimo da iz tih obiteljskih odnosa, iz prijateljskih odnosa vidimo da je čovjek uistinu bio kvalitetan kao osoba, pogotovo što vidimo koliko se dečki potrudili, kako u Vinkovcima na Muralu, tako da i ostalih još 5 gradova u Hrvatskoj, odnosno još jedan grad u Bosni i Hercegovini, konkretno Široki Brijeg, dakle Vinkovci, Vukovar, Osijek, Zagreb, Pula i Šibenik, bit će ukrašeni svakim muralom i to iskazuje njegovu veličinu.